Nalazimo se u Novoj Biloj, mjesto Dubrave. Evo, ovo je doba godine. Meni je 34 pune godine i bavim se od svoje 12. 13. godine stočarstva. I nisam zapamtio ova doba godine da je ovako vrijeme da krave mogu izaći i na ovoj temperaturi, što je za nas dobro. Manje rane ide, krave su u ljepšoj kondiciji, jačoj. I, može li se živjeti od stočarstva danas? Ja? Pa, može se živjeti da je malo još država samo prati, malo redovnije poticaje da nam daje, da isplaćuju. Ali evo, mi se borimo sami, sa sobom. Malo se zadužiš, malo opet stižeš to, ali može. Ovo ko voli, može živjeti od ovoga, da se baš nešto sad zarađiva, da nešto se može veće ostvariti, ne može, ali može se fino živjeti. Sjećate li se kako je bilo vrijeme prošle godine u ovo doba? Pa u ovo doba bilo je minus od 15 do minus 20, 25 i do 30 je bio je problem za vodu, smrzla je voda i tako, bilo je teško. Teško je prošle godine bilo i rane je se puno potrošilo, ali eto, izdržali smo nekako i eto, biće valjda bolje, nadamo se, da će političar malo ovo, nas, pogotovo mlađe poljoprivrednike koji smo ovo naslijedili, koji eto, borimo se da ostanemo ovdje, da će nas malo pogledati, da će nas malo pogurati i tako eto.